Smrad uginule ribe i zamućena voda iz kanala uznemirili su mještane Crnjelova. Alarmirali su nadležne u nadi da se spasi šta se spasiti može. Voda izuzetno prljava, zamućena i da se osjeća, da kažem, nekakav neprijatan zadah, smrad. Očito da je nečim zagađena i ima veća količina uginule ribe, s tim što nam ovdje građani koje smo zatekli tvrde da je bila mnogo veća količina, ali da je voda odnijela. Masovni pomor ribe nije neobična pojava na ovom području, ali je užasavajuća, kažu očevici. Očito je da riba iz Save ulazi i svake godine imamo tu ribu, zato što vodostaj Save kad nadođe bude ovaj kanal pun. A riba se vjerovatno ulazi mrijestiti ovdje, pošto je to pogodno. Znači, čim se riba ne mrijesti, neće biti ribe. Ni mještani, ni ribočuvari ne znaju šta je uzrok ove pojave, ali kažu da nije prvi put. Šteta na ribi je u svakom slučaju je relativno velika, ali je prije svega to pitanje ekološko i pitanje koliko će to daleko, ovdje je blizu i Sava, koliko će to ući u Savu, koliko će u Savi ostaviti posljedica. I žalosno je, kažem, već još jednom ponavljam, što se to svake godine nažalost ponavlja. Ekolozi i ribolovci apeluju na nadležne institucije u Bijeljini da hitno reaguju, da se nađu počinioci adekvatno kazne, jer kako tvrde iz udruženja Riba, ovakvi događaji postali su krajnje nepodnošljivi.